Dobroveče, neumrla srpska krajina. Dobroveče, preživjeli srpski narode. Dobroveče, Banja Luka. Rođen sam na najvećem od svih regija u hrvatskom poligonu smrti, sa koga me 6. na 7. august 1995. godine otjera hrvatska mržnja i srpska politika. 40 godina sam živio u kraju koji je danas prvi i jedini muzej genocida pod otvorenim nebom na ovoj bestidnoj planeti. U mome kraju nema ljudi, nema ptica, nema ni krtica. Nagorjeli dimnjaci i posustala groblja svjedoče o veličini posljednjeg stradanja pretposljednjih Srba u Hrvatskoj. Tih augustovskih dana našao sam se u koloni dugoj 4 vijeka sa 1 milion sudbina. Banjalučki Hrvati skoro rekoše da su prešućivani zločin, a mi Srbi iz Hrvatske koji smo odlučili da živimo u Banja Luci dodašmo da smo dio zaboravljenog, a nezaklanog naroda. Večeras i ovih dana tugujmo, čutimo, sjećajmo se i patimo. Ne dajmo da nas najveći koncert elektronske muzike u Bosni i Hercegovini, koji se održava u našem gradu od sutra do 6. augusta, odvede na livadu zaborava. Ne obazirajte se ni na koncert Oluj koji se pokupi sa ovim našim konceptom. Recept je pisan u istoj kuhinji. Neka bubnjevi i svjetske barabe uz nektar pivo podsjete sve one koji su zaboravili šta se dešavalo tih augustovskih dana od Knina, Gračaca, Benkovca, Obrovca, Udbine, Korenice do Banja Luke. Od Slunja, Vojnića, Plaškoga, Vrginmosta, Gline, Petrinje i Dvora do Banja Luke i Beograda. Izbjegli narode, kako godine odmiču, sve nas je manje i sve smo dalje. Neki sami od sebe, a neki od cijeloga svijeta. Nigdje nismo stigli, a hodamo već 21 godinu. Imamo 100 udruženja, koalicija, saveza, a nemamo našeg predstavnika ni u mjesnim zajednicama koje su nas prihvatile. Ne znamo koliko nas je izbjeglo, koliko nas je umrlo, gdje smo se nastanili, kuda lutamo i gdje smo prispjeli. I ne znamo šta hoćemo. Srpska zajednica u Hrvatskoj u nama vidi smetnju njihovoj politici ili usporavanje puta ka njihovom nestajanju. Potrebni su nam samo naši glasovi i zato nas obiđu od izbora do izbora. I pored svega ovoga mi smo bogati. Bogati za nepregledno sjećanje koje vama i meni niko ne može oteti, zarobiti i pokoriti. Zavičaj je najskuplja riječ. Ne dozvolimo da zavičaj umre u nama. Potražimo čovjeka pravednika u sebi. Pođimo za razumom i pobjedimo nepravdu. Naša imanja će biti naša sve dok budemo mi svoji. Pravo na naše bogatstvo je sakriveno u našoj organizovanosti. Ne zaboravimo da smo živi, da postojimo i da je vjera jača od svih gluposti sa kojima se srećemo. U sutonu još jedne godišnjice svima vama želim dobro zdravlje, dug život i mnogo hrabrosti da istrajete. Svako dobro, moj narode, srpski. Molim pjesnica Krešića da samo mi krajišnici ne pričamo.